Pozdrav svima, moje ime je Luka Pratljačić, dolazim iz Osijeka, završio sam preddiplomski sveučilišni studij kineziološke rekreacije, evo sad sam upisao diplomski studij kineziološke edukacije, mogu u ovom faksu reći sve najbolje o profesorima, studentima, kolegama, svi, ja sam vrhunski sportaš, izlazim u susret, za sva moja natjecanja nikad nije bilo problema oko broja dolazaka, moje priprema, pripremnih nekih mečeva, svi su mi stvarno uvijek izlazili u susret. Mislim da sam se jako puno educirao kroz ovaj fakultet i još bolje shvatio šta je to sport. Moji planovi nakon fakulteta su svakako profesionalna boksačka karijera. Naravno, možda nastaviti se svakako ne možda, nego svakako se nastaviti razvijati u kineziološkom znanstvenom smislu. Plan mi je upisati doktorat nakon diplomskog studija. Možda nakon toga ostati raditi na fakultetu ili negdje u srednjoj školi, osnovnoj, educirati ljude možda na nekim seminarima i svakako ostati u sportu u nekom kineziološkom smislu. Sad ćemo vidjeti gdje će se najbolje snaći. Bok ekipa, ja sam Sara Ašić, studentica sam treće godine kineziološkog fakulteta u Osijeku i skakačica sam u VIS. 2018. godine sam se upisala na prvu godinu studija i s obzirom da se cijeli život, evo već sada 10 godina bavim sportom, odlučila sam da će to biti u budućnosti i moja karijera. Na faksu mi je super, ove dvije godine sam do sada riješila bez ikakvih problema. Profesori su iznimno susretljivi jer kao vrhunski sportaš imam puno natjecanja i priprema i evo do sada zaista nisam imala nikakvih problema sa rješavanjem ispita ili ako nisam bila u mogućnosti doći na predavanja, znači profesori su stvarno vrlo, vrlo susretljivi. S obzirom da mi je fakultet ovdje u Osijeku, imala sam mogućnost i nastaviti trenirati ovdje i biti kod kuće, što mi je zapravo jako važno jer sam u nekakvom domaćem okruženju pa je onda sve ostalo lakše. Ekipa na faksu je super, kolege su zakon i super mi je to što počela sam u međuvremenu raditi kao trener i sva znanja koja stečem na fakultetu mi uvelike pomažu i kao sportašu i kao budućem treneru. Svaki dan učim nešto novo i tako se iz dana u dan poboljšam i kao sportaš i kao budući trener. Nakon završetka preddiplomskog studija u planu mi je da upišem još dvije godine i završim diplomski. Te nakon toga bih voljela u nekakvom obliku nastaviti možda raditi i na fakultetu ukoliko za mene bude mjesta i naravno nastaviti svoju trenersku karijeru. Moje ime je Mauro Nemčanin i treća sam godina fakulteta na kineziološkom fakultetu u Osijeku i imam evo samo dobra iskustva i mogu reći samo da sam evo ja kao vrhunski sportaš koji sam gledao isključivo sa stajališta sportaša dobio neka nova stajališta gledanja prema sportu, odnosno prema treningu i mogu reći da sam s njim jako zadovoljan zato što sam počeo na neke druge načine gledati sportaša kako prolazi kroz trenažni postupak i ne samo sa strane sportaša nego sa strane trenera i općenito mi se to sviđa zato što je to u biti point ovog faksa. Moj neki plan je završiti tih 5 godina i zaposliti se kao profesor tjelesnog u osnovnoj ili srednjoj školi ili čak možda ići dalje prema doktoratu, ali evo, sve u svoje vrijeme pa ćemo vidjeti.